Velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Znači, bratine, ovaj klip sad svi obavezno lajkujte i subscribeujte se na kanal. Znači, subscribeujte se na kanal, brat moj, moja braća. I da, danas igram igricu Champions of Titan. Ja mislim da se tako igrica zove, ne znam baš tačno. Bože moj, znači, ovo je sponzorsan video, link vam je dole od ove igrice u deskripciji. Tako da, ukoliko već ne želite da skinete i da probate ovu igricu, znači, besplatna je. Ali ukoliko ne želite, znači begi, razumiješ, barem kliknite dole na taj link, znači po par puta, bože moj, vama je to sitnica, meni znači. Danas, znači, begi, ću malo sa vama da pričam, idem create, trebao sam, aha, da, ajde idem ovo, ajde jebi se, znači, pazi ovo, danas, joj, trebam ime staviti, što ne, bratine najjači. Zašto nema klipova, sad ću vam to da objasnim, znači prije svega zašto nema facecama, iz razloga tog što me, razumiješ, iz razloga tog što snimam u 4 ujutru klip. Mislim, nije ni prvi ni posljednji klip koji što je snima u 4 ujutru, ali bože moj, nisam bio nešto ni nagodan za facecama ni ništa, prvo će ništa se ne skirajte, zašto, zato što sam bio bolestan, mislim bio sam bolestan, još malo me drži, ali ono, 90% sam ozdravio, 10% to će da prođe usput, bože moj, samo jako, samo hrabro, znači ufatla me neka gripa bila, dobro je sad sve, šta sam htio reći, nemam pojma. Jaba, što se tiče Minecraft preživljavanja, svi, ali bukvalno ono, svi pitaju što ne, kad će Minecraft preživljavanje, sad ću vam odgovoriti i na to pitanje. Znači, Minecraft preživljavanje će kroz 3 ili 4 dana izaći, znači kroz 3 ili 4 dana, izvinite još jednom što nije bilo klipova, izvinite još jednom što, razumiješ, šta da vam kažem, ono, šta ću ja, nisam kriv, jebi ga, ufatlo me, ufatlo. Bitno je da je prošlo, ja se džaba s ovim ovdje udaram, kad razumiješ, nemam ništa od ovog. Ajmo ovamo da vidimo šta ovdje ima. Dobro, ovo moram sad ovo, jel moram ja, ne moram ništa si neka, ajmo ovamo. Ajmo da vidim kakva je ulta. Ovo je bukvalno nešto na kao LOL fazon, mislim svi govori kao da je LOL neki fazon kurac, ovo ono. Po pitanju ovih magija i svega, Q, duplo, V, R, ovo ono, znači ajde da kažemo da se može reći kao da je, mislim, po pitanju tog definitivno je ko LOL, međutim, gdje će se ova igrica sa LOLom pored nealogike, mada opet ono, nikad se ne zna, brat moj, nikad se ne zna. E, sad bi trebao da uradimo ovu misiju, ajmo start mission, opet kažem, izvinite, zato što sam bio neaktivan, jebi ga, razbol se, bitno je da polako prolazi, mislim, opet kažem, prošlo je, ali ono, još malo, jer ja sam konj, brate, ja fazon, ono, izađem, ne izađem 2 dana napolje, budem bolje, op, ne mogu ja družiti, sjeti u kući, izađem 3, nisam posle 4 ni zašta, ono, naveče im bude loše, aj zdravo, jer ova igrica frame dropu, jel šta inače, kupio sam i novu grafičku, šta da vam kažem, grafička je 1050 Ti Nvidia, mislim GeForce 1050 Ti, 4 giga i to. Zašto to kažem? Ne iz razloga tog, razumiješ, što se ja sad nešto hvalim, već pitali su me već mnogi, pošto sam na streamu, mislim ono, pričali smo na streamu, da sam uzao novu grafičku, pa su pitali ljudi koju si uzao grafičku, pa kad sam ja rekao, fazon, razumiješ, neki su kasno došli, pa su mi dole posle u komentarima pisali, ješ one koju grafičku kupio i tako dalje. Interesuje me također da li neko od vas igra ovu igricu. Znači, to mi obavezno pišite u komentarima, jer sudić po svemu, razumiješ. Oho, ovu prva magija je dobra, vidi ovu. Ova me posjeća na Katarinu iz Lola. Vidi ovu, ovdje bolo, smir se, snorno, niš čigra je sluda. Znači, ovo je prva kod 3 kod Katarine. Ko igra Lola, zna o čemu pričam. Znači, prva, duplo V, kulta, a E ili R je možda, stani boć, ovo se ne zaustavlja, sine. Op. Znači, jedino što ulta, et, nema nikakve veze sa Katarinom iz Lola, ali, pazi ovu, to je to. Ma to je to lagana priča, sve ih ubijamo. Znači, Minecraft preživljavanje, vjerovali ili ne, znači, tek sad postaje zanimljivo. Ja ne znam šta je sad se ovdje desilo, ali bitno je da sam ovo gubio. Znači, Minecraft preživljavanje, tek sad će da budu zanimljive epizode, znači, vjerujte mi šta vam kažem. Skontali smo i Impe i ja da ste definitivno zgotivili taj serijal maksimalno, ali bukvalno maksimalno. I jest jak serijal, ne možeš tu ništa reći. Jel mi ovo opet za frame dropalo ili šta? Nije mi jasno, brate. Stvarno mi nije jasna igrica, ali bože moj. Ovdje imam kao ovo vrijeme za koje bi trebao da prijeđem, valjda ću prijeći, mislim hoću garant. Op, ovdje vam, vidi, joj bože. Ajde bolan, ajde jevo te fes. Op, ajmo sad, udri ga, gledaj health što mu se smanjuju, sine. Pa šta je ovo? Pa ja ovo mogu vječno si nek držati. Okreć, samo si ti okreć. A to je to, prešli smo, ajmo dalje. Oj, brate, ispuo sam iz forme, dok ja ne snimam si nekoji dan. Ja sad ovdje u ovom, mislim, ja znam da ima sad trenutno dok neko gleda ovo, razumiješ? Većina vas je izašla, vjerujem, bože moj, jer ja sad trenutno smaram sam sebe, a kamol vas, ali bože moj, ko je došao do ove minute, nek napiše hashtag minuta i to je to, razumiješ? Vidi ovo, i sad ja sam stojim hranjeg i vidi, ništa o meni, možeš ti ljudino udara dokad hoćeš. Ajde, ništa, sinek, meni health se skoro pa i ne smanju. Jel je ovo stalo? Pa nije moguće. Hoću li još i poginti, evo te fest. Bježimo, ubij ovo, čudo, op. Vidi ovo, nemam. Dobro je, poginuo je, poginuli si ovi oko njega. Oko njeg, valjda sam dobro rekao. Nemam pojme, bože moj. Imam novu misiju, to je to. Uđi unutra, ajmo viče u bazu, malo da vidimo šta ima u bazi. Još se kljukamo ovim tableticama, znači ostalo mi je još, bolje da ne pitate. Znači, grlo begi, znači, boli još. Mislim, ne boli, ali moram popiti kao do kraja. Znate već o čemu vam pričam. Ajmo ovdje. E, sad je ova misija. Aj, start mission. Ajmo i ovu misiju da pređem. Znači, begi lagano. Igrica, koja igrica nije loša. Mislim, nije loša, kurcu ne valja, ali ono, jebi. Šta da vam kažem? Nisam igrao multiplayer, probat ću multiplayer, ono, možda mi se bude sviđala tam. Dobro, mislim, ovo su one misije, ispunjaješ ovo, ono, meni se ovaj Champion iskreno ne sviđa. Vidio. I šta, ja sad ok tebe mogu 3 sata i ovo ćeš se zaustaviti sama, jel da te, vidio, ništa ona si ne. Vidio, majke ti. A kad sam aktivirao magiju, ne znam, jel ovo bug ili se ovo treba dešavati, vidio. Znači, ništa ne di... Evo, sad se zaustavi. Ali zato mi je sve potrošilo što se tiče manija i zdravo. Daj vam ovu drugu. Sreća pa imam ovaj kao potion for mana, razumiješ? To je inače bilo prije LOL-u. Nema sad. Mislim, jedino ako nisu ubasli u koji ovaj novi update što je izašao. Nisam ni u LOL ušao, ima godina. Ne baš bukvalno godina, ali ima, razumiješ? Op. Ajde. Ma to je to lagana prije. Inače, da, došao sam, ja sve inače. Došao sam, mislim, kroz ovo par dana, razumiješ, o nečemu sam razmišljao, a to je begi kako se zove, lao se mana troši, sinek, pa nije ni čudo. Razmišljao sam o tome da napravim svoj studio. E sad, znači, ne znam sad, još o tom razmišljam, dvoumim se, tam vam drže, ne daj, vidit ću još o tom potom, sam laganici, ne žurim se nigdje, viči, vrijeme je predamnom, opala, ajmo druga, znači klipovi ima, vjerujte mi, ovo još malo ima ovih sponzorsani klipova i znači ima klipovi da pršte, aj zdravo ima klipovi da pršte. Znači opet nastavljamo s dijeljem ko što je bilo, 112.000 subscribera, šta da vam kažem, bratine, hvala vam od srca, znači, bukvalno sa 82.000, bio sam na 82.000, pa možete reći, dobra jedno Pa dobra, jedno, oko 80.000 sam se vrtio sigurno jedno 3 mjeseca. Znači nisam snimao 2,5 mjeseca bio, pa sam se vratio, ali međutim kad sam se vratio, druže, znači begi, došao sam do nekih 110.000, ne znam ni ja kad, ali sam došao, tako da, bratne, hvala vam mnogo i na tom, ovo sam definitivno sad završio, daj da se barem nahilam pa da odim u bazu ko gospodin, bože moj, zašto da ne. Ja mislim da je to što se tiče ovog klika, joj, moram i ovo da prijeći, daj bolan, a ka scena sad kao ova ide nešto, znači, bratine, naja, pa šta je ovo, bon, zar nisam napisao najjače, pa nemoj me zajebavati, jesi ti normalno, joj čovječe, ne vezi, bratine, vi znate da ste najjače, šta da vam kažem, što se tiče aktivnosti, vjerujem da je opala, gdje neće opast, ali ono, navikao sam ja da vraćam aktivnost, znači kad sam vratio onda, vraću i sad, znači nije meni prvi put da ja vratim aktivnost, ali bože moj, sutra inače ide, ću umrijet, sunce ti je, sutra inače idem u Tuzlu, idem kod Impeta, znači nešto radimo, pripremamo nešto, vidit ćete sve uskoro i zato, ne znam da li ste vidjeti prije Balkan Tubefesta, to nešto što mi pripremamo, ali ono, moguće je sve. Moguće i da vidite, joj da, bliži se i Balkan Tubefest, druž. Sad će Balkan Tubefest, čovječe, za neki 10 dana. Brat moj, moja braća. Jaba, sad će i tu si nek. Znači, vidit ćemo se i tamo, to je definitivno. Tako da, ono, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ispričao sam se, ono, pofino. Bukvalno, malo sam igrao ovu igricu u pozadini. Zašto da ne, rekao sam, znači šta se dešava trenutno za Minecraft preživljava, evo ponovo ponavljam, bit će nuski Riki, znači nismo prestali s njima, vidio sam par poruka, jel to ne ste više nastaviti, demolim vas nastavite, znači nastavit će se, samo smo morali da to odložimo na određeni vremenski period, znači opet ponavljam, bit će epizode sad još jače nego što su bile, po samoj priči ja vjerujem da ste vi to već sami zaključili, tako da, ono, ništa, vratno još jednom, to bilo to sve što se tiče ovog klipa i veliki pozdrav od Šoneta, poj!